Ko si ti? Ono što ti nikad nećeš biti. Zašto? Samo hoću izaći. Na trenutak. Samo na trenutak, vjeruj mi. Ne mogu te pustiti. Ne možeš me držati ovdje. Ne mogu te pustiti jer jedino tako ja mogu preživjeti. Sebičanci! Molim te, spasi me. Molim te. Ne mogu. Tu si siguran. Ništa ti se neće dogoditi. Znaš da za tebe više nije sigurno kad izađeš.